Nije to kad je za svoju dušu. Čovjeka slikamo koji smo. Maro, je li slikava? Ljudi, ovo je Milutin Sekulanski. Sad ga znamo kao, dosad ga znamo kao Antinog prijatelja, ali vjerujem da će poslije ovoga našega izleta biti jedan dobar naš prijatelj. Ja sam svakako prijatelj sa svim Dubrovčanima. Prošle godine sam bio samo 5 puta, ove godine 2 puta. Možda ćemo još 3 sigurno. Tako. Svake godine dolazimo na rođenje, pa malo...